Ostavljam da svi koji su zainteresirani su došli. Sve vas srdačno pozdravljam, zahvaljujem se što ste došli na današnju našu preskonferenciju o energetskim pićima. Naime, navršilo se upravo punih godinu dana od nemilog i tragičnog događaja kada je dijete umrlo nakon konzumacije energetskog pića. Mi smo tada zamolili ministra da obrati pozornost na zakonski prijedlog koji je SDP dao nekoliko godina ranije, međutim nije uvažen, kako bi dakle zakonom ograničili prodaju energetskih pića maloljetnicima. Ministar je nakon toga obećao osnivanje nekakvog povjerenstva, multisektorskog i slično, no evo, godinu dana je prošlo i nažalost ništa se nije dogodilo. Dakle, mi smo ministru dali itekako dovoljno vremena da zaštiti djecu, no očito mu to nije prioritet. Dakle, kao što sam rekla, to će biti drugi pokušaj da SDP svojim prijedlogom stvari učini boljima. 2018. smo predložili zakon koji maloljetnicima ograničava prodaju energetskih napitaka po uzoru na neke druge europske države. Dakle, nismo izmišljali toplu vodu. Taj prijedlog tada je podržala kompletna opozicija i dio zastupnika iz HDZ-a koji razumiju stvari. Međutim, ministar Kujundžić je tada to glatko odbio. Objašnjenja su bila da Europska unija to ne bi dopustila, što je glupost, jer u Europskoj uniji postoje države koje ovakav zakon već imaju. Zatim sam ja zatražila i mišljenje Europske komisije i dobila sam ga i ono je bilo pozitivno, tako da sam raskrinkala argument ministarstva. Zatim je vlada rekla da neće podržati taj naš zakon, jer ne daj Bože da netko iz opozicije nešto zna, znaju samo u HDZ-u, zato nam je tako kako je, nego da će ići na podizanje poreza na prodaju energetskih pića kako bi dakle bila manje dostupna. Mi smo još tada govorili da to neće biti dobro rješenje. Argument da, dakle, što je tada ministar Kujundžić izložio, da ova stvar nije dovoljno istražena, dakle da ne znamo koliko djeca konzumiraju pića. Moram reći da smo ga shvatili ozbiljno i iako postoje određeni podaci, moram iznijeti jedno istraživanje pri kojem bi se htjela zahvaliti profesorici Elviri Lučić iz Obrtničko-industrijske škole u Županji koja je napravila istraživanje. Pa sad pogledajte podatke. Dakle, 69% učenika je odgovorilo da ih uopće ne odvraća cijena pića, dakle izabraće ono koje se njima sviđa. Dakle, veća cijena ne znači da djeca neće uzeti ono što žele. Dakle, porez nema nikakav utjecaj na konzumaciju. Ogromnih 96% učenika je konzumiralo energetska pića, dakle gotovo svi. 86% je svjesno da su ona nezdrava, dakle imamo nekih 10% koji žive u blaženom neznanju, no još uvijek, evo, meni je obećavajući podatak da djeca ipak razumiju da to što uzimaju nije dobro. Dakle, ako i postoji dvojba o tome koliko je rašireno ispijanje pića među mladima, ovdje svaka dvojba nestaje. Mislim da škola u Županji nije nikakva iznimka, da će podaci, ako ih radite u bilo kojem drugom dijelu države, biti identični. Što je organizam mlađi, to je utjecaj energetskog pića na njega negativniji, odnosno konzumacija je riskantnija. Stoga podatak kako je 70% učenika počelo konzumirati energetska pića već u osnovnoj školi je zaista zabrinjavajući. Nadalje, prema istraživanju, 8% učenika pije energetska pića jednom dnevno, 5 puta, više puta dnevno, 9% ih je izjavilo kako ih pije često. 22% su redovni konzumenti. Moram reći kako su ovi podaci o konzumaciji i gori nego što sam očekivala.
Nadalje, podatak koji možda najviše zvoni na uzbunu jest da 61% učenika konzumira energetska pića sa alkoholom. Dakle, tu se negativni učinci dodatno povećavaju. Stoga, ako se ministar Beroš pita, bili građani, dakle ne sada djeca, nego opća populacija, kako bi se oni prema ovakvom prijedlogu zakona ponijeli, odnosno kakav bi stav imali, i na to imamo odgovor. Naime, ja sam napravila jedno veliko istraživanje na teme s kojima se ja bavim, dakle mišljenje građana, i na uzorku od 805 ispitanika iz cijele Hrvatske, dakle 80% građana bi podržalo ovakav potez, dakle uvođenja zakona u kojim bi se zabranila konzumacija maloljetnicima. Dakle, da zaključimo. Energetska pića u Hrvatskoj se počinju piti još u osnovnoj školi. U velikim količinama se piju, i iako djeca znaju da su to nezdrava pića. 2/3 djece pića miješa sa alkoholom, a poseban porez na energetska pića ih ne odvraća od konzumacije. Uz to, gotovo 9/10 građana Hrvatske smatra da djeca ne bi trebala kupovati energetska pića. Ako do sad nije bilo kristalno jasno da zakonom treba ograničiti prodaju maloljetnicima, onda mislim da nakon ovih podataka nikakvih dvojbi više ne bi smjelo biti. Vidjet ćemo naravno kako će vladajući reagirati, hoće li izabrati zaštitu zdravlja djece i mladih, ili će stati na stranu komercijalnih interesa. Stoga apeliram na ministra Beroša da se postavi kao liječnik i kao roditelj i zabrani prodaju energetskih pića. Kako na pakiranjima energetskih pića jasno piše da nisu za konzumaciju kod djece, odnosno kod mlađih od 18 godina, energetska pića su itekako dostupna u prodaji. Dakle, može ih kupiti, nažalost, bilo tko. Ministar očito ne smatra to velikim problemom, ne smatra da treba nešto hitno učiniti. I upravo smo zato mi, kao SDP, ponovno sada ćemo uputiti u proceduru, i to u hitnu proceduru, dopune i izmjene postojećeg zakona o trgovini, gdje ćemo tražiti da se zabrani prodaja energetskih pića mlađima od 18 godina, izjednačeno sa stavkom koja stoji u zakonu vezano uz alkohol i duhanske proizvode. Svi znamo da i konzumacija šećera i konzumacija energetskih pića koja sadrže veliku količinu šećera, koja sadrže velike količine kofeina, što je definirano i u ovom našem prijedlogu zakona, dakle 150 mg po litri kofeina, što je sadržano u energetskim pićima, itekako negativno utječu ne samo na dječju dob, nego i na odrasle. I rizik su i za kardiovaskularne bolesti, za šećernu bolest, za hipertenziju. Dakle, rizik za cjelokupno zdravlje tokom cijelog života. I ako ne krenemo nešto mijenjati od dječje dobi, onda smo u velikom problemu i za odraslu dobu. Što se tiče debljine, znate sigurno podatak da smo u EU najgori, uz Maltu. 65% naše populacije je prekomjerne tjelesne mase, odnosno debljine. Što se tiče dječje populacije, također nismo dobri. Dakle, peti smo u EU, zajedno s drugim mediteranskim zemljama, 35% naših školaraca ima prekomjernu tjelesnu masu i debljinu. Koji su faktori rizika? Nedovoljno kretanja, nepravilna prehrana, konzumacija šećera, evo, čuli smo podatke o dostupnosti i konzumaciji energetskih pića. Eto, upravo zato što resorni ministar ne čini ništa, iako konzumacija energetskih pića, čuli smo, godina dana je, kako je, može dovesti i do smrtnih posljedica. Zato najavljujemo, dakle, naš prijedlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o trgovini, kao što sam rekla, dakle, u 4 članka tražimo nadopunom da se uz alkohol i duhanske proizvode koji se ne bi smjeli po zakonu, jel, prodavati mlađim od 18 godina, da se tu uvrste i energetska pića koja sadrže po definiciji, jel, kofein više od 150 mg po litri.
Osim da se zabranjuje prodaja mlađim od 18 godina, veća se nadležnost daje inspektorima koji bi trebali kontrolirati kako se provodi ta zabrana prodaje, ali i zabrana oglašavanja. Uvodimo još i novčane kazne za one koji se ne drže zakona. Prema tome, naš prijedlog zakona je tu. Smatramo da nema razloga da ga vladajući ne prihvate ako žele da napokon nešto krenemo raditi na smanjenje ovih rizika i za zdravlje, a evo i da smanjimo šansu da se još dogodi koji smrtni slučaj.